I pozdrav svima, dobrodošli u moj video. Danas ću vam pokazati kako staviti evo i ovo što ide tamo na mišu. I idete ovo zarađivanje i subscriber. Idete plus, ovo plus, idete tip goal, adete stresat i idete ovo. I ovo i idete možda ovo i vi morate napisati ovdje goal i ovdje trebate napisati evo 12 2024. godine i idete ovo, napisao sam se, idete start goal i ako hoćete da vam ne piše ovo ovdje ni gor, morat će ovo, idete ovdje i vama bude ovako, idete ovdje tu i evo ga, i sad možete ići na goal, idete start goal, down, evo ga. Evo drugo i drugo ja ću vam drugo pokazat. I drugo, čekajte samo da nađe, evo ga. Ne znam, nisam siguran je li ovo ili nije. Ovo. Jedino ovako, ovo sam vam pokazao i vi ako zaboravite pogledajte opet. Ćao.